Mood Mood Fest. 5. 12. Jole, Karolina, Pula. Više nisam tvoj. Good Mood Fest. Najveća blagdanska pivnica u Istri. Od 5. prosinca do 7. siječnja. Karolina, Pula. Veliki šator. Puno zabave. Nagradne igre. Božićni sajam. Klizalište. Party. Koncerti. 5. 12. Jole, Karolina, Pula. Sila si ko po blatu ljubav moju. Good Mood Fest. Festival dobre volje.